U tom trenutku Hypo Alpe Adria Bank Klagenfurt je imala temeljni kapital od 244,5 milijuna kuna, protuvrijednost u tadašnjim šilinzima, još uvijek, dakle, govorimo o vremenu kad nije bio euro. U isto vrijeme, matična banka, koja ima temeljni kapital od 244,5 milijuna kuna, osniva Hypo Alpe Adria Bank Zagreb, čiji je temeljni kapital preko milijardu i pol kuna. Dakle, plastično da objasnim, kolega, ako mi sad imamo u džepu 100 nečega, možemo na kavu i na ćevape samo za tih 100 nečega. Ne možemo za 500, osim ako nam neko neće dati na veresi. A ne možemo osnivati sa 100 nečega firmu koja će vrijediti milijun. A kamoli, dakle, za preko 3-4 puta veći kapital ima banka kćer od banke matice. Već u tom trenutku sve europske direktive o sprječavanju pranja novca su ovu razliku u temeljnom kapitalu između banke matice i banke kćeri smatrale jednim od indikatora na operacije pranja novca. Postavlja se pitanje zašto ni jedna od nadzornih institucija u Austriji, u Hrvatskoj, a i šire u EU tada, nije reagirala na ove indikatore. U isto to vrijeme, matična banka Hypo Alpe Adria Bank Klagenfurt dokapitalizira navodno i kupuje, navodno kupuje, Slavonsku banku d.d. Osijek, u koju ulaže temeljni kapital od skoro milijardu kuna, 998,7 milijuna kuna. Dakle, sad kad zbrojite ova dva temeljna kapitala banaka kćeri u odnosu na temeljni kapital banke matice, jasno vam je da se nešto čudno događa. Otkuda dolazi ovaj kapital banaka kćeri na Balkanu? Ono što je bitno, dakle, kod afere Hypo i na što su ukazivani financijski inspektori Hrvatskog ministarstva financija je zapravo porijeklo novca. Jer u ono vrijeme kada ste vidjeli, kada se pojavljuje ta sumnjiva indikacija oko iznosa temeljnih kapitala, Hypo grupa plasira 47,7 milijardi eura u kreditima na Balkanu. Dakle, to je nešto što je trebalo, kada sam držao prezentaciju ovih podataka u Bernu na Institutu za sprječavanje pranja novca 2010. i prije dvije godine u Europskom parlamentu, parlamentarci su logično pitali, dobro, kako to nikad od nadležnih institucija nije im se upalila crvena lampica? Da imate banku od četvrt milijarde kuna temeljnog kapitala koja plasira 47,7 milijardi eura kredita. Hypo grupa do danas, usprkos svim istragama u Austriji, Njemačkoj, Europskoj uniji i na Balkanu, Hypo grupa do danas nije objasnila porijeklo ovog kapitala. Dakle, do danas nije ni jedna istraga koja se provodi još uvijek odgovorila na pitanje otkud je Hypo grupa imala izvore 47,7 milijardi eura kapitala. Ono što je dokumentacija zadnjih 16 godina pokazala, da se radilo o novcu izvučenom iz Hrvatske od početka 90. godina do 2009. dakle, kad afera Hypo već dolazi pod povećalo austrijskih istražnih tijela. Raspolažemo i prema hrvatskim obavještajnim izvještajima iz 2007. Haider je bio taj koji je dogovorio sa hrvatskim politički istaknutim osobama operacije pranja novca, odnosno on je taj koji je otvorio Hypo grupu za ove financijske operacije od 95. Nadalje. Od 90. nadalje novac je uglavnom završavao na inozemnim, na tajnim računima kod domaćih banaka, uglavnom se radilo o Zagrebačkoj banci i Privrednoj banci Zagreb, a potom je završavao u tom trenutku, samo da vam kratko objasnim, Hrvatska ima u suvlasništvu nekoliko banaka u inozemstvu koje su osnovane još u vrijeme socijalističke Jugoslavije. One su osnivane da bi tadašnja društvena poduzeća u bivšoj Jugoslaviji imala korespondentne banke u inozemstvu, odnosno da bi preko tih banaka mogle obavljati platni promet u inozemstvu za potrebe svog poslovanja.